Na današnjem sastanku koji sam prezentirao kolegiju Vijeća ministara, detaljno hodogram aktivnosti koje je Ministarstvo pravde napravilo za stavljanje zatvora u funkciju i mislim da sam uvjerio kolege da ćemo se na sljedećoj sjednici Vijeća ministara naći ovi materijali koji jučer se nisu našli na dnevnom redu i da će napokon biti razmatrani. Ja sam čvrsto uvjeren da će biti i na kraju i usvojeni, što znači da bi se moglo dogoditi da Bosna i Hercegovina dobije državni zatvor kao instituciju.